Što većoj povišici zaposlenima u javnom sektoru nadaju se i umirovljenici, jer to znači veću ljetnu povišicu mirovina. Ipak, koliko god ta povišica bila, ona neće mirovinu podignuti iznad trenutačnih 47% prosječne plaće, a upravo to vladajući su obećali još 2016. godine. Koliko je tih 8 godina neispunjenog obećanja stajalo hrvatske umirovljenike, istražuje Marko Biočina. Sve je spremno za zimsko usklađivanje mirovina. Umirovljenicima uskoro stiže povišica od oko 5%. Ma šta mi je 5%, dobim 20 eurića. A bolje išta nego ništa. Ali na ljeto bi moglo biti i više. Mirovine se usklađuju prema plaćama, a poveća li vlada plaće u javnom sektoru za 13% kao što obećaje, to će se preliti i u mirovine. Ali uz jednu kvaku. Rast mirovina bit će manji od rasta plaća. Čak ako ljetno usklađenje mirovina bude rekordno, ono neće moći sakriti tužnu matematičku istinu. Uz trenutni model usklađivanja prosječna mirovina neće moći bitno porasti sa trenutnih 40% prosječne plaće, dapače vjerojatnije da će čak i dodatno pasti. A trebalo je rasti prema 60%. To su vladajući obećali još 2016. Cijena tog prekršenog obećanja je visoka. Kad se konzervativno izračuna, umirovljenici su manje dobili nekih 17 mirovina u ovih 8 godina, dakle ne govorimo više o 13. mirovini, nego govorimo o 13. i 14. mirovini. Da je vlada ispoštovala što je obećala, prosječna mirovina bi danas umjesto 544 iznosila 671 euro. Mi smo dobili jedno obećanje, mi njima ne vjerujemo više. Nije to samo jedno obećanje, bilo je više obećanja. No, obećati je lako. Jel vi imate love za dodati to da bude preko 40%? Jeste vi izmislili tu lovu? Jer obično oporba ima uvijek rezultate, oni će dignuti, oni će, iz čega? Stručnjaci kažu ka višim i dugoročno održivim mirovinama vodi samo jedan put. Građani Hrvatske odlaze rano u mirovinu, žene sa nekakvih 62 godine, muškarci nešto malo više sa 63 godine, pa dugo koristimo mirovinska prava. Sve to dovodi do toga da su mirovinski rashodi razmjerno veliki, negdje oko 11 do 12% BDP-a. Slijedom navedenog, teško se može očekivati bitno poboljšanje stanja ako nećemo raditi duže. Recept je jednostavan, duži radni vijek i nekoliko zrna soli uz predizborna obećanja.